Ja sam tu prvenstveno glavni imam džamije Gunj, najstarije džamije u Hrvatskoj. Bio sam i sportski i društveno angažiran. Obnašao sam u općini Gunja sve dužnosti osim načelničke. Jer bio sam i predsjednik vijeća jedno vrijeme, i član vijeća, i član poglavarstva, potpredsjednik vijeća. Sad sam trenutno zamjenik načelnika općine iz reda bošnjačke nacionalne manjine. Iza nas je ovdje javna pučka kuhinja, ona to radi od 28.6. prošle godine i evo trenutno negdje od 1200 obroka spremamo, a bila je cifra do 2600. 2600 obroka smo spremali jedno vrijeme. Tako da tu ima svako ko je gladan, ko dođe može da jede, to se ne pita ko je šta. Ja sam u Gunji 33 godine, nastale 3/4, 2 mjeseca 3/4 godine. Znam skoro sve ljude, znam i sve kerove kad laju čije, kamo da ga ne vidim, ne čovjeka. Neki su vječito ugroženi, neki se nekim vječito treba davati. Ne može niko njihovo riješiti problem. Znate. Ja, to su ljudi, to su više postali kronični, a neki kronični ti koji nešto žuljaju. Tako. Sve nešto mi smeta, a nema ih nigdje. A imamo mi Gunj tako jako lijepi stvari koje su pozitivne, koje su lijepe. Ono što mi, na čemu mi uvijek na neki način plovimo, to su ti naši dobri međususjedski i međunacionalni odnosi. To je jedna priča koja je iz Gunje možda da ide godinama. Zatim ima toliko se Gunja su obnavlja, vidite, kuće se rade. Nije više onakako kad je bila prije par mjeseci. Još ako Bog da, radit ćemo i ceste, radit ćemo svu infrastrukturu. Tako da ćemo ako budemo napraviti puno toga lijepog u Gunji. Ono što mene žulja i što sve nas žulja, to su neke opće i globalne stvari koje nisu do nas. Problem je emigracije, pogotovo ekonomske emigracije, ljudem odlaze. Problem je nataliteta, demografska slika Gunje se strašno je negativna. Recimo sve manje djece u školi, mnogo je više starana nego rođenja. I to su stvari na kojima treba rešiti, imati nekako dugoročni program i dugoročnu viziju. Mi možemo se, ako izjadamo što nas žulja, nećemo program riješiti. Hajmo tražiti rješenje, šta da nam pa da nas ne žulja ništa.